Mrtvi kut više vam neće predstavljati problem zahvaljujući sustavu potpore pri promjeni voznog traka Side Assist. Zamislite da želite preteći vozilo ispred vas. Radarski senzori u stražnjem braniku stalno nadziru mrtvi kut do 70 metara iza vašeg vozila. Ako u to područje uđe drugo vozilo, u bočnom osvrtnom zrcalu zasvijetli upozoravajuća lampica. Za aktivaciju sustava potpore pri promjeni voznog traka Side Assist kliknite na tipku s ikonom vozila na vašem kolu upravljača. Upotrijebite regulator za pomicanje kako biste odabrali sustav potpore Side Assist. Pritisnite regulator za pomicanje kako biste uključili ili isključili sustav potpore Side Assist. Ovaj sustav također možete aktivirati na zaslonu infotainment sustava odabirom meni, zatim sustavi potpore za vozača. Pritisnite donju lijevu ikonu. Aktivirajte ili deaktivirajte sustave označavanjem potvrdnog okvira pored aktivno. Također možete namjestiti intenzitet svjetline u osvrtnim zrcalima. Preporučujemo da sustav ostavite uključenim. Želimo vam sigurno putovanje uz sustav potpore Side Assist. Također se nadamo da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.